Bila je to prilika da se gradonačelnik Bosilj i njegov zamjenik Marković uvjere u kojoj su fazi radovi na provođenju projekta vrijednog više od 35 milijuna kuna, od čega je 85% sufinancirano europskim sredstvima. Varaždin kontinuirano ima problema s otpadom i gdje god da se krene kopati nailazi se na smeće prethodne vlasti, a tako i na ovom projektu, istaknuo je gradonačelnik prilikom posjeta gradilištu. Neko je uspio isprojektirati ovdje na Motičnjaku na nekadašnjem bajeru kojeg su prije valjda 50 godina zatrpavali sa smećem i otpadom grada Varaždina ovu sortirnicu. I mi ovdje imamo, možete vidjeti tamo i ovdje iza iskopanoga zemlje sa smećem koje je tu bilo bacano preko 8000 tona. I to su neki vantroškovnički radovi koje sad pregovaramo sa provedbenim tijelom, to je Fond za energetsku učinkovitost, gdje će nas to koštati zbrinjavanje toga građevinskog otpada kojega je bio institut iz Čakovca klasificirao, koji su dobili svoje ključne brojeve otpada i koji se mora sukladno Zakonu o gospodarenju otpadom zbrinuti, dodatnih 4 milijuna kuna kojih u ovom projektu nije bilo predviđeno. Iz tog se razloga krajem rujna planira rebalans proračuna kako bi se osigurala potrebna sredstva za sanaciju i završetak radova na zgradi sortirnice veće od 2500 kvadrata u kojoj će se sortirati reciklabilni otpad na jednom mjestu. Radovi na gradilištu odvijaju se s određenim zakašnjenjem. Sam objekat je u fazi kašnjenja cirka 10 dana, što nije nešto što utječe na sam onaj naš terminski plan. No, međutim, na infrastrukturi imamo kašnje više od 3 tjedna. S obzirom da smo pri kraju i našli smo neko rješenje za zbrinjavanje tog otpada, ja očekujem da se pokrenemo i da u principu, kako sam rekao, bez razlike na produženje roka koje nam je odobreno, do kraja godine namjeravamo završiti ove radove. Građevinski radovi su završeni i trenutno su u tijeku obrtnički radovi, uređenje fasade i zatvaranje objekta, a nakon 14. rujna stiže i sva potrebna oprema, odnosno tehnologija. Svi su radovi trebali biti završeni do studenog, no zbog svih nepredviđenih okolnosti, projekt je dobio odobrenje provedbenih tijela da se produži još 4 mjeseca. No, vrlo vjerojatno ćemo uspjeti negdje oko nove godine to završiti, tako da ćemo u sljedeću godinu ući sa jednim novim modernim objektom. Ovdje gdje sad stojimo će biti i cesta koja će voditi do reciklažnog dvorišta 2 koje će tamo iza gdje ona šuma biti i ovo će biti jedan kompleks gospodarenja otpadom u gradu Varaždinu. Po završetku radova u planu je i natječaj kako bi se odlučilo tko će upravljati objektom, a u planu je zapošljavanje novih 12 do 15 osoba. No s obzirom na kretanje cijena reciklabilnih komponenata na tržištu, zaposlenje tih osoba moglo bi se pokrivati i samim prihodima sortirnice, objašnjava Bosilj. Ali bitno je to da mi radimo jedan sustavni pristup gospodarenju otpadom, što znači da u ovom trenutku smo mi završili natječaj za 65 lokacija polupodzemnih spremnika i dobili smo od Fonda za energetsku učinkovitost za spremnike još 1 000 000 kuna, tako da ćemo raspisati za još 30 i nešto i svi više stambeni objekti u gradu Varaždinu će u roku 6 do 12 mjeseci dobiti polupodzemne spremnike, maknut ćemo ona rugla koja postoje u gradu od kontejnera. Svi stanari u više stambenim objektima će imati svoje ključiće, tako da će se znati tko je šta ubacio i tek kad steknemo uvjete za primjenu novog modela, onda ćemo krenuti sa novim modelom gdje će se znati da onaj koji proizvodi više otpada će vjerojatno i više plaćati. Grad Varaždin će završetkom ovog projekta u novu godinu ući s novim modernim objektom iza kojeg će se graditi drugo reciklažno dvorište, čime će se dobiti cjeloviti kompleks gospodarenja otpadom u Varaždinu, zaključuje Bosilj nakon obilaska.